U Solingrađe smo za 139 eura kupili ovu napu koja ima filter koji se može prati, lako se skida i održava. Ovako izgleda od traga napa, a ovo su dijelovi koji se dobiju u kutiji. Dodatno smo kupili ovaj savitljivi fleksibilni tub FI 120 i ovaj bijeli stožasti nastavak da nasjedne na nju. I montirali je na zid. I evo, gotovo je, kabel je ukopčan u struju i obujmicama učvršćen za zid da ljepše izgleda. S ovim crijevom je sakriveno ono staro crno originalno, to ide prema zidu. Spušten je ovaj stakleni dio i sad ćemo upaliti prvo brzinu broj 1, pa 2, pa 3. I to stoji kako treba, ništa se ne miče, nigdje ne prolazi zrak sa strane, bit će to dobro. I evo ga, ovdje se nešto kuva i vuče gori, to je to. Međutim, nije to bilo tako jednostavno kao što izgleda, pa pogledajmo na koje smo sve probleme naišli. Od ovih okova i plastičnih dijelova u kutiji ništa nismo iskoristili. Ova plastična rozeta dođe na vanjski dio zida gdje je izlaz, ali to kod nas nije bio slučaj, ovo je postojeća cijev pa je nismo mogli upotrijebiti. Što se tipli šarafa tiče, kupio sam Fisherove umjesto ovih koji su došli u kutiji. Upute su kao i obično beskorisne, nisam mogao iskoristiti ništa od ove šablone, pa sam po starinski uzeo metar u ruke, izmjerio razmak među dvije rupe, koje je 56,8, napravio nove rupe, stavio tiple i vike, da viru 1 cm, objesio na ovo i stegao sa ovim fleksibilnim dugačkim nastavkom. Sad treba staviti gore ovu crnu plastiku koja je bila sakrivena unutra u napi. Ovaj komad plastike na donjoj strani ima 4 zuba koja sjedaju na ove ovdje utore, znači približimo je, namestimo je nekako da sjednu sva 4 na svoje mjesto, da se priljube doli, da nema zraka. I kad se priljube samo zarotiramo u pravcu kazake na satu, prođemo sa strane prstom i to je dobro. Daj mi tub. I na ovu ovdje crnu, sad će doći ovaj tub FI 120. Provali smo ga na sati, na ovo lako nasjeda, ali je problem što je za centimetar preširoko, isto kao i ovdje gori na ovaj stari desni postojeći tub. Ovo je crna postojeća guma koja je bila spojena na staru napu, pa smo odlučili ovu cijev malo razrizati i probati je spojiti da stane jedno na drugo. Međutim, nije bilo sriće, išli smo kupiti ovaj bili nastavak stožasti u ere, ali ni on nas nije usričio, zato je ne sjeda kako treba i jaki zrak ga odvaja od ovog svega. Pokušali smo to riješiti silikoniranjem i kad je prenoćilo vidjeli smo da dobro drži, ali da to opet neće sisti kako treba. Išli smo otkinuti malo ove plastike i shvatili da je to izgubljena bitka. Nije bilo druge nego otići u Solingrađe ponovo i kupiti originalni nastavak koji je bolji od ovoga prethodnog. Izbilja on sjeda kako treba, ništa nije trebalo kidati, bilo je dovoljno silikonirati i postaviti ga na njegovo mjesto. Kad smo ga stavili, zarotirali, to je dobro stislo i neće se to micati nikuda. Sad na njega treba vratiti staru cijev. Ovo je u stvari fleksibilno crijevo sa nekog kamiona, iskorišteno, zato je ovdje idealno nasjeda i ulazi u ovu drugu. Stavit ćemo preko toga jednu bragu, spustiti je do kraja i dobro stegniti da ne ide nikuda. Sad prije nego drugi kraj stavimo, stavit ćemo ovu fleksibilnu cijev preko nje da je sakrije, uzimamo mjere, kidamo je na potrebnu dužinu i nakon toga navlačimo na ovaj crni dio da nasjedne lijepo dolje na stožac, a na drugoj strani prvo iz ove šire izvučemo crnu cijev, uvučemo je onu staru postojeću i onda preko svega toga
nategnemo i ovu novu i to će izgledat dobro. Na spojevima jedne i druge cijevi neće biti zraka jer on sad ide kroz centralni dio, ne kroz ovaj vanjski, i kroz ovu postojeću cijev izlazi van kuće. Još da učvrstimo kabel na zid koristeći ove bijele obujmice od 7 mm i kad smo to napravili gotov je posao.